sa doista jednoj komotnoj situaciji, dakle kada se reagiralo kako trebalo, kada su nasipi podignuti na razinu koja je do sada bila vrlo zadovoljavajuća i više nego dostatna za obranu Vukovara od svih ugroza te vrste, tako da apsolutno mirni i u maksimalnoj koordinaciji sa mjerodavnim službama, ponajprije Hrvatskim vodama, dočekujemo ovaj vodni val, dakle ništa novo, ono što očekujemo jeste jedino da će od športova biti pod pritiskom kojemu pod navodnicima prijeti vodni val, s tim da su i tu tijekom višegodišnjih projekata koji su se u građanskom smislu i otegli više nego što smo htjeli čak i na 4-5 godina, ali čak i sad i od športova zaštićen po tom pitanju, tako da ćemo, evo, ovo će biti prava prigoda da prvi put testiramo novi sustav obrane poplava na otoku športova, zahvaljujući upravo projektantima i investicijama Hrvatskih voda, neki drugi dijelovi grada poput dijela Budžaka koji su nekada davno također bili pod pritiskom i pod opasnošću od poplava, tu smo situaciju riješili prije 10 godina, tako da doista u gradu Vukovaru imamo problem jedino sa otokom športova, eventualno ovi sami šahtovi u centru grada koji se ograde, dakle riječ o 2-3 kvadrata, tako da mi već godinama zapravo u Vukovaru sve ove vodne valove gledamo više kao nekakvu izvanrednu situaciju, neku prigodu da vidimo Dunav još moćniji, još jači, ali stvarna opasnost tu ne prijeti, naravno bez da podcijenimo realnu moć Dunava i navalu te vodene bujice koja dolazi, u smislu da angažiramo, mobiliziramo sve resurse, da poduzmu, na kraju ne zovu se ni bez vraga, izvanredne mjere od poplava koje će biti poduzete, ali jednako tako i apeliram na građanstvo, kućanstvo, mada su u akciji na to već spremni. Naravno da su te dane aktivnosti na Dunavu svedene na minimum, odnosno tu ih nema, znači nema tu više ni plovidbe, a kamoli nekakvog kupanja ili ribolova, i u tom smislu jedino taj apel koji je u velikoj mjeri bez potrebe, ali taj visoki vodostaj, ali ipak suzdržati se od bilo kakvih avantura u pogledu te moćne rijeke koja je inače impresivna, ali ovisno na ovim vodostajima i s ovim velikim protokom će biti doista nešto ovdje.